Gdje nam vic ispriča jedan, gdje? Ej, te stan, ne mogu sam pričat za ono svijećica, da nam snimaš. A treba nam svijeća? A ja ću pjevat dok ti budeš. Livadama! Još jedan težak i naporan na poslu. Ovo je bolje nego Njemačku. Ode Miko. Evo je. Evo vas iskalila malo. Ne, ostavljamo. Ne, Boga mi ti sjeća. Skini sve kaj moje smateri. Kod ja želim. Ne, bilo ovo. Evo po prozorima prije. Ne valja kad se tresu. Joj, smrdi nešto stvarno opis. Stav jednu zavod tam, jebi ga. Evo. Taj, pada. Da, pada. Nemam, da izu panačka. Evo ti. U originalno ovaj, kako zove ovo? Jel? Da, koga? Kako zove ovo? Piano. Nemojte pipu, hajde. Vidi ovo. Ješ ti držat svijeća? Ne možeš. A da mi se nije skao Ajde, napis. držat. Će mi skao napis. Neće. Kaže, bili u porodici debili. Telefon. Otac pričao ovako, a pričao ovako, muško dijete ovako, žensko ovako. Nestade struje, ratno doba bilo, ne znaju kako ugasiti svijeću i će otac ne može ugasiti svijeću. I viče, žena, staj gasi svijeću, a to ne. I dođe žena i će ne mora ni žena, šta ćemo sad? Kaže, haj zove muško dijete. Kako kaj? Mora na